Advent ili došašće predstavlja vrijeme radosnog iščekivanja Božića. Katolička crkva dijeli advent na dva razdoblja. Od početka do 16. decembra akcenat je na iščekivanju drugog Hristovog dolaska i sudnjeg dana. Vrijeme od 16. do 24. decembra podrazumijeva pripremu za proslavu Božića, odnosno proslavu Hristovog rođenja. I na području Župe Lukavačke vjernici provode ove običaje i aktivnosti u iščekivanju Božića. U mjesnoj zajednici Bistarac Donji je priređeno adventsko veselje u organizaciji vijeća ove mjesne zajednice te u saradnji sa Hrvatskim kulturnim društvom Napredak i udrugom dobrovoljaca i veterana Domovinskog rata HVO-a grada Lukavac. Večeras palimo treću svijeću koja simbolizira radost i iščekujemo paljenje četvrte svijeće koja jeste ljubav i to je zapravo kraj došašća i priprema za blagdan Božića. Večeras će mještani u tom ozračju radosti dočekati paljenje treće svijeće ovdje zajedno sa našim komšijama, susjedima, građanima cijelog našeg grada kako bi na zajednički način dočekali blagdan Božića i vjerujemo da će sve protići u najboljem redu u ozračju kako i nalaže naš Božić. Nekoliko dana prije Badnje večeri, prije Božića, zakazali ste još jedno ovako veselje, zapravo narednu nedjelju za 7 dana i to će biti vrhunac, rekao bih, adventa ili došašća, ako tako mogu reći. Jeste, upravo 22. decembra imat ćemo ovdje isto ovako druženje, ali na nešto većoj razini. Imat ćemo dodjelu paketića za naše najmlađe mještane, isto tako predstavu, imat ćemo muziku, odnosno tamburaše za naše starije mještane da se podružimo. I to će biti, mislim, vrhunac onoga što smo mi priredili, kao i na kraju, na koncu svega, božićni koncert gdje će se otpjevati 5 pjesama za naše mještane. Stižete li raspon svih ovih obaveza malo i u tom porodičnom ambijentu, okruženju, sve ovo ispratiti, dočekati i je li ovdje u Bistarcu malo već atmosfera drugačija, obzirom da će doći dijaspora, oči Božića i tako dalje, osjeća li se malo ta vedrina radosti i veselje? Pa evo, iskreno ja pokušavam da zajedno sa svojom obitelji dočaram ovo samo vrijeme priprema za Božić, ali mislim da je najljepše kada se svi zajedno u našoj mjesnoj zajednici skupimo sa našim susjedima, komšijama, da zajednički to dočekamo, jer to je jedan od najtoplijih kršćanskih blagdana, najradosnijih i ukoliko tu ne vlada zajedništvo, to nema svoj čar. Jako sretno se osjećam iz tog razloga što smo napravili koordinaciju prve godine koje pravimo u koordinaciji, znači Napredak, vijeće mjesne zajednice, evo i udruga HVO-a se uključila grada Lukavca, tako da svi su dobro došli, pozvani. Nama imaju sljedeću nedjelju, znači 22. će isto biti, tako malo će biti to pred naš najveći blagdan. Božić bit će nas malo više, bit će to malo više ceremonija, tako da smo uspjeli uz pomoć grada Lukavca, gospodina gradonačelnika Edina Delića i Jasminka Mijatović ispred turističke zajednice koja nam je pomogla da bi mogli mi napraviti ovakav događaj. Jako veliki i jako bitni. Kako se inače u krugu vaše porodice sve ovih dana to nekako osjeća ta radost i došašće adventa, odnosno pred Božić, je li ambijent malo drugačiji nego inače? Jeste drugačiji ambijent iz jednog razloga što sad takva je situacija kakva jest u našoj državi složena, da su naši najmiliji su svi po inostranstvu, očekuju se unuci, ja baš unuku čekam da dođe, velike su me emocije i osjećaj ponijeli. Pripremamo, pakujemo paklone, pripremamo za blagdan, za Badnjak, pečenica se peče, idemo navečer na ponoćku. Došašće ili advent inače počinju 4 sedmice prije Božića, a završava 24. decembra na Badnjak. Dakle, katolici se na poseban način pripremaju za veliki blagdan Božić kroz ovo vrijeme došašća. U vrijeme došašća služe se rane jutarnje svete mise zornice. One simboliziraju budnost kršćana u vrijeme priprema za Božić. U došašću se izrađuje i stavlja na stol adventski vijenac s 4 svijeće koje simboliziraju 4 nedjelje u ovom periodu. Prve nedjelje upaljena je prva svijeća prema jednoj tradiciji nazvana prorokova svijeća. Druga je betlehemska, a treća pastirska, a posljednja je svijeća anđela. Postupno paljenje svijeća znak je približavanja Božića. Adventsko vrijeme se završava prvom božićnom misom polnoćkom na Badnjak.